Mnogi bi rekli da je ovo samo čaša crnog vina, no malo je onih koji s pomoću osjetila o njemu mogu stvoriti cijelu priču. Upravo to zna Jelena, jedna od malobrojnih somelijerki u Hrvatskoj. Sommelier je stručnjak u restoraterstvu, dakle vrhunski poznavatelj vina, ali ne mora samo poznavati vina, mora poznavati dakle i sva ostala pića, žestoka alkoholna pića, kavu, mora znati posluživati isto tako i cigare i pivu, dakle i kulturu svih ostalih pića. Stručnjak za vino ne postaje se lako. Potrebno je završiti 3 razine, nakon čega se s ponosom možete nazvati somelijerom. U Hrvatskoj, kad završite prvu razinu za sommelier, stječete jedno onako osnovno znanje o vinima, dakle otvaranje vina, dekantiranje vina, posluživanje, skladištenje tih vina. Ali druga razina je već malo ozbiljnija, dakle vina svijeta, upoznajete stvarno cijeli svijet, i sorte grožđa, i proizvodnju vina, vinare, znači jedan onako malo puno ozbiljniji, dublji korak. I treća je dakle osjetilna analiza jela s ciljem usklađivanja s vinom. Kako bi donijeli sud o tome kakve je kvalitete crno ili bijelo vino, somelijeri moraju izoštriti osjetila vida, njuha, ali i okusa. Analizom putem vida gledamo boju vina, uvijek je dobro imati bijelu podlogu, dakle pogled kroz vino. Razmišljamo o toj boji, ta boja nam puno toga može sugerirati. O kojoj sorti grožđa se radi, s kojeg je podneblja, koliko je vino staro, puno toga. Dobar somelijer na temelju mirisa mora prepoznati što je osim grožđa u čaši. Mirišući vino, razmišljat ćete, dakle gledamo intenzitet mirisa, koliko je miris intenzivan, kakva je kakvoća mirisa, da li je vino fino, da li nalazimo nekakvu manu u vinu. No konačna odluka o vinu donijet će se tek nakon kušanja. Razmišljate o svim tim komponentama u vinu i onda donosite zaključak kakvo je to vino, da li je kvalitetno, koje su njegove vrline, koji je njegov potencijal starenja, harmonija, kakva je ravnoteža tog vina, da li je ono spremno za piti, kakav je intenzitet tih okusa, koliko je trajno. Da bi se vino potpuno doživjelo, važno je kako se boca otvara. Prvo ćemo zarezati kapicu na grlu boce. Nakon toga centriramo sa svrdlom od otvarača u vadičep i lagano kad dođemo do drugog zupca zaustavimo ulazak u čep i lagano izvadimo čep. Vidjet ćemo kad osjetimo ono jako elastično da se čep savija, tada smo pri kraju. Prema mirisu čepa može se odrediti mnogo toga, od mogućih nedostataka vina do njegovih izvanrednih svojstava. Vino koje nema nedostataka potrebno je prozračiti, a to se postiže dekantiranjem. Bitno ga odvojiti od tog taloga i prozračiti ga, kako bi te tercijarne arome koje se nalaze u vinu, koje su godinama bile zarobljene, doživjela onako jedan bum, dakle povezala se sa kisikom i što jače došle do izražaja. Zatim slijedi najbolji dio, uživanje u vinu. Prema statistikama, prosječni Hrvat popije 28 litara vina na godinu, Francuz 54 litre. U regiji Burgundija dolazi nam jedno prekrasno vino iz Beaujolea, koje izlazi svaki 3. četvrtak u 11. mjesecu, koje se radi polukarbonskom vinifikacijom od sorte grožđa Gamay, koje svakako preporučujem, pogotovo za sve ljubitelje vina, ali više ljude koji vole bijela vina, ali prema crvenim su skeptični, odnosno crnim. Bez obzira na to volite li više crno ili bijelo vino, budite umjereni, a popijete li ipak čašicu previše, volan jednostavno zaboravite.